znaoje. Danas mi je rođendan, bijaše prva misao koja je Adamu prošla kroz glavu nakon što je otvorio kao nebo plave okice. Meškolio se u krevetu pitajući se što se tu noć događalo. Spavao je dubokim snom, a onda ga je probudio samo jedan prodoran pucanj. Otvorenih očiju osluškivao je tišinu, očekujući još jedan prasak po kojemu mogao bi dokučiti odakle dopire i što je proizvelo tako prodoran zvuk koji prenuo ga je iz sna. Pucnjevi su se ponavljali, ali ne uzastopce. Praštanje se nebrojeno puta ponovilo i svaki put budilo ga iz sna. No, danas mi je rođendan, neću se zamarati glupostima, pomislio je i živahno iskočio iz kreveta. Dobro jutro, proderala se mama s balkona. Jesi li oprao zube, na stolu ti je doručak? Hajde, sjedni i jedi. Dobro jutro, mama, uzvratio je Adam i sjeo za stol. Žvakao je kruh namazan maslacem i marmeladom od šipka, te pogledavao čas šalicu s čajem, čas mamu. Mama je stajala pored balkonske ograde. Bila mu je leđima okrenuta i nešto je čeprkala po sezonskom cvijeću. Činilo se da za nju ovo je najobičnije jutro, uobičajeni dan koji započinje sa zalijevanjem cvijeća i otkidanjem suhih listova. Ma nije, valjda, čudio se u sebi. Nije moguće da je zaboravila da mi je danas rođendan. Zaprepašten i ražalošćen, progutao je komadić neprožvakanog kruha i zagrcnuo se. Dok grčio se kašljucajući iznad tanjura, čuo je mamu koja mu je prijekornim tonom doviknula. Pobogu, sinko, budi oprezan, ugušit ćeš se. Da, pomislio je Adam, bijesno stišćući zube. Ugušit ću se od tuge. Unazad nekoliko mjeseci Adamov brat Arjan slavio je rođendan. Pripreme za proslavu trajale su nekoliko tjedana. Mama, tata i Adam kupili su dvije vrećice pune rođendanskih ukrasa. Kuću i ulaz na vrata okitili su šarenim balonima, a po dvorištu su rastegli raznobojne vijence od krep papira. Adam i tata goste su dočekivali u predsoblju i svima su podijelili sjajne šiljaste kapice i po jednu trubu s resicama.
Mama je pripremila ukusne sendviče i slasne kolačiće, a pri kraju rođendanskog slavlja sjevali su blicevi. Kada je Arjen puhao svjećice na ogromnoj čokoladnoj torti. A moj su rođendan svi zaboravili, srdio se Adam. Zapravo, trebao sam znati da će se dogoditi katastrofa, jer ove godine mama me uopće ni pitala što želim za rođendan. Doduše, ponovo bih da želim i što i prošle godine mobitel koji mi roditelji nisu htjeli kupiti, jer sam premali. Moš misliti, bjesnio je, kvragu i mobitel. Ali zaboravili su da mi je danas rođendan. Adame, jesi li vidio negdje onu moju zelenu bilježnicu iz Hrvatskog, upitao Gajarin, dok je poput vjetra prošao pored stola za kojim je sjedio Adam. Nisam, procijedio je kratko. Obrisao je vlagu s ruba oka, tanjur je odnio u sudoper i odgegao se u dnevni boravak. Sjao je u naslonač, upalio televizor i tu pozurio u zelenu titravu lampicu na njemu. Znao je da ovaj dan nikada neće zaboraviti. Znao je. Adame, pozvala ga je mama. Dođi časkom na balkon. Naslonio se na okvir balkonskih vrata i promatrao kako mama čupka suho lišće s rascvjetalih grmića. Arjan je sjedio za stolom od bambusa s nogama podignutim na stolicu i igrao je video igricu. Slušaj, obratila mu se mama. Obećala sam tete Biljani da ćete joj oko 11 sati donijeti sadnice rajčica. Pogledala ga je umiljato. Hajde, sinko, ti i Arjan uzmite svaki po jedan koš i prošetajte do tetke. Ah da, u povratku skoknite do trgovine i kupite kvasac. Možda ću sutra umijesiti pitu s orasima. Adam joj nije prigovorio, ni riječ nije rekao, nije htio da primijeti kako je do zla Boga utučen. Spoda je podigao zelenu plastičnu košaricu i pognute glave pošao za Arjanom. Teta Biljana dočekala ih je na ulici ispred dvorišta. Poljubila ih je u kosu kao koje uvijek činila i našalila se na račun svojih godina. Mada nije izgledala poput neke oronule starice. Pri odlasku pozdravili su je mahanjem ruku, a ona im je uzvratila zagonetnim osmijehom, što je Adamu djelovalo pomalo čudno.
Navratili su i do trgovine, kupili su kvasac za mamu i ušli u svoju ulicu. Prolazili su pored dječjeg parka, kada mu je Arjan tutnuo kvasac u ruku i razdragano predložio: "Ajmo se nekoliko puta spustiti toboganom i tako danas nemamo ništa pametnoga za raditi, pa ne moramo žuriti kući, ha?" Adam je nekoliko puta kimnuo glavom i pošao za njime. Arjan se uspeo drvenim stepenicama. Obje je ruke dignuo u zrak i dok klizio je toboganom, zavijao je: "Fiju!" Adam je sjedio na ljuljački, ali nije se njihao. Vrhove tenisica zabio je u šljunak. Na prsima je ljutito prekrižio ruke i tu pogledao u sive kamenčiće. "Danas mi je rođendan." Samo te grozne riječi tutnjale su mu glavom. Znao je da ovaj dan nikada neće zaboraviti. Znao je. Ispred dvorišta nije bilo niti jednog automobila, ni tatinog. Opet se prisjetio Arjanovog rođendana i kako su susjedi automobili micali s ulice da svoja mjesta ustupe gostima koji trebali su doći na Arjanov rođendan. A danas je parkiralište zjapilo prazno. Danas je pogled na pustoš mamio suze koje greble su ga u grlu kao da gutao je one male kamenčiće iz parka. Arjan je utrčao u kuću, a Adam je još nekoliko trenutaka stajao u dvorištu i promatrao kuhinjske roletne. Bile su spuštene. Kao da je dan žalosti, pomislio je. Sada već očajan i ušao u kuću. Arjan je stajao ispred ugašenog televizora, mlatarao je rukama i uzbuđeno poskakivao u mjestu. Iznad njegove glave preko cijelog zida bili su nanizani četvrtasti kartončići na kojima pisalo je: "Sretan ti rođen." Baloni raznih oblika i boja visili su na zavjesama, okvirima za slike, lusterima, blagovaonskim elementima, a veliki broj balona bio je nasumice pobacan po podu i na slonjačima. Adam je ugledao i veliki stol pokriven bijelim stolnjakom i rubova ukrašenih vjenčićima od krep papira. Duž cijelog stola bili su postavljeni sendviči, frapeji, kolači, grickalice i sokovi.
I dok je u bunilu pokušavao shvatiti šta se događa, iz kuhinje je izletjela velika skupina odraslih ljudi i djece s kapicama na glavama i trubama u rukama. Razdragano su u glas vrištali: "Sretan ti rođendan, Adame!" "Pa, kako? Kako?" zamuckivao je Adam. "Gdje ste parkirali automobile?" "U sporednim ulicama. Natjecali su se tko će mu prije ispričati što su se dogovorili i kako su se organizirali. Iznenađenje je moralo biti potpuno." "Surprise!" Adamu je sinulo da i noćašnje pucketanje sada ima smisla. Napuhivali su balone, a po koji im je i puknuo. I roletne su s razlogom bile spuštene, jer uzvanici su se pritajili u kuhinji, u mraku. "Danas mi je rođendan!" uzviknuo je najzad veseo Adam i nakon ljubljenja i primljenja čestitki prionuo je na otvaranje poklona. Glazba je treštala, djeca su se igrala, a odrasli su čavrljali i smijali se za stolom kada je mama svečano najavila: "Adame, vrijeme je za tortu." Sjeo je na počasno mjesto i od prve ugasio sve svjećice, što kod vesele skupine izazvalo je salve pljeska. Uzeo je nož, kako i priliči slavljeniku, spustio ga na tortu i blago pritisnuo. Nikada je jače upro, nož nije utonuo u tijesto, čulo se tek greb, greb. "Šta je to?" upitao je iznenađeno. "Torta ili kamen? Nikada, ni na jednom rođendanu nije vidio da se ljudi toliko smiju." Mnogi su brisali suze, a neki su se tresli, grčili i držali se za stomak. Mama, koja stajala je iza njegove stolice, nagnula se nad stol i s plastičnom lopaticom sastrugala je šlag s torte. Adam je u čudu gledao sivi lim u obliku torte, koji do maločas bio je prekriven šlagom. "Podigni ga," rekla mu je mama, smijući se grohotom. Adam je podignuo limeni kalup i na podmetaču ugledao kutiju s mobitelom. Brzo je subrusom obrisao ostatke šlaga s prstiju, a potom i suze koje slijevale su se obrazima.
presretan podigao je pogled i na kuhinskim vratima ugledao mamu, koja u rukama držala je ogromnu tortu od čokolade. Iz njezinih usnica, koje je nježno i sporo micala, uspio je pročitati: "Volim te." Znao je da ovaj dan nikada neće zaboraviti. Znao je. Čitala Meliha Miljević.